Zadnja reportáža današnjega magazina bytte posvetená muzičnomu večeru, koga je 8. novembara organiziralo Hrvatsko kulturno društvo iz Hrvatskoga Jandrofa. Dvoranu Doma kulture ispunili su ljubitelji i podupiratelji hrvatske muzike do zadnjega mjesta. Tijekom večera su si gosti mogli kupiti i slatke trslane domaće delikatese. Poziv su prihvatili članovi kulturnoga umjetničkoga društva Zora Betina i muška klapa Sebeniko, ki su sa sobom na pozornicu donijesli malo sunčane Dalmacije kroz svoj repertoar. Nekoliko jačkov zapjevali su i domaći jandrovski jačkari i jačkarice. Ovo organiziramo tretji put po sebi. Mislim da je to jako dobra priredba i kanimo si ovako hrvatski večer u Hrvatskom Jandrofu ostaviti kod jednu ziti naše priredbe koja bi mogla biti svako ljeto. Ovo ljeto smo načinili jednu suradnju sa Kud Zora Betina i ovo društvo smo i danas pozvali simo k nam. Mi smo kod jačkarice i jačkari iz Hrvatskog Jandrofa bili kod njih na kraju 6. mjeseca i nastupali smo u smotri folklora koju su oni organizirali u onaj termin. Danas je Kud Zora Betina kod nas, veselimo se da je došlo čuda ljudi i vidim da znamo i po druge ljeta napraviti ovakove akcije i priredbe. Betina je jedno malo mjesto od 800 stanovnika, smještena je na otoku Murteru. To je Šibensko-kninska županija, središte Dalmacije, ajmo tako reći. Naše društvo, kulturno-umjetničko društvo, broji jedno 70-ak članova. Od toga u starijoj skupini imamo 40-ak članova i u mlađoj skupini 30 članova. Od nedavno smo osnovali i žensku klapu Kuda Zora. Ovo nam je prvi put da smo u Slovačkoj. Domaćini, organizatori su nas danas dočekali veseli, nasmijani, puni hrane, puni svega, tako da jako lijepo nam je tu. Pozdrav svim gledateljima, mi smo klapa Sebeniko i dolazimo iz Šibenika i evo djelujemo već nekakvih 12 ili 13 godina, od 2011. godine i evo trudimo se držati nekako tradiciju dalmatinske pisme održati i naše šibenske pisme i evo drago nam da smo večeras ovdje da smo donijeli dašak Šibenika i Dalmacije u Jandrof. Super nam se sviđa, baš nam je lipo su nas primili i osjećamo se stvarno ugodno i super. Znali smo za hrvatsku manjinu u Slovačkoj, nismo znali da je toliko mnogobrojna, ali evo saznali smo sad kako smo dobili poziv za ovdje, onda smo se malo raspitali i shvatili smo da ima stvarno jako puno Hrvata tu i drago nam je, evo i drago nam je što smo došli večeras i zapivati. Napravili smo, mislim, dobre kulise. Inšpirirali smo se kad smo bili u Betini, u Murteru, stare dome, stare kuće njihove. Tako smo to kanili napraviti da se budu ovi ljudi koji su došli iz Betine, ali i iz Šibenika, klapa Sebeniko, da se budu čutili kao doma. Ja bi sam se iz ovoga mjesta kanio zahvaliti svim ki su sudjelovali na ovoj priredbi, na ovoj akciji, svim ženam ki su pomagali, jandrovskim jačkaricama i jačkarom, svim ženam ki su pjekli slano i slatko, ali i uglavnom našim svim sponzorima ki su nas financijski ili materijalno podupirali pri ovom projektu. Na kraju vam želimo miran i radostni advent i božitne svjetke i u novom ljetu ćemo vam se opet javiti s novostima iz života hrvatske manjine u Slovačkoj.